Sretan ti rođendan, veliki pjesniče Branimire Štuliću. Koji je ovo, 72. Ako mene matematika služi dobro. Želim ti od srca sve najbolje, veliki pjesniče. I simbolično uz jedan bordo tulipan, znak zemlje u kojoj si pobjegao iz ove udbaške žabokrečine i zmija koje su te pratile. Nisi ti bio umislio ništa. Nije slučajno, jednog dana nema me da nikada ne dođem. Azra je Branimir Štulić, Azra živi vječno. Johnny Štulić iz Knina, još jednom sretan ti rođendan od Johnny Ajduka iz Knina. Nek si živ i zdrav.